Evo danas ću vam pokazati kako se registrirati, to jest kako registrirati besplatni domen hosting na WhoStFullu. Jednostavno pišete u Google WhoStFull, otvorite njihovu stranicu, idete na free hosting, spustite se dole, stisnete na sign up. Ovdje upišete vaše podatke, evo ja sam to već napravio pa ću otvoriti svoj mail da potvrdim to. Znači kad stisnete potvrditi, poslat će vam mail koji morate aktivacijski link, znači stisnete tu, aktivirate to. Evo ovdje nakon aktivacije će vam, znači izbacit će vam da upišete vaše email, vašu šifru. Znači podsjećam, bitno je nakon prvi put kad dobijete mail, prvi put kad otvorite ovu aktivacijski kod otvorite, izbacit će vam se neki prozor sa postavljanjem nečega, to zatvorite i ponovo otvorite aktivacijski kod. Onda ćete dobiti onaj ulaz kako sam ja dobio da bi mogla. Sad znači stisnite na control panel. Znači sad tu stisnite, znači piše da nemamo nikakvi account, stisnemo create new, free plan, besplatni. Evo znači pišemo sad ovdje Budskoist tutoriali, šifru, kod, znači to nam govori da je napravljena, ali neće proći 12 sati jer brže će se to riješiti, riješit će se sad kroz minutu dvije. Evo vidimo dolje postupak kako ide, znači na 50% je, to će brzo skočiti na 100. Na 75, evo neću pauzirati. Znači napravljena je. Sad ćemo ponovo refresh. Evo kao što vidite dobili ste novi mail sa svim potrebnim informacijama. Znači ovaj mail si sačuvajte negdje, možete se čak i isprintati. Sačuvajte si ga negdje u mailu. Sad idemo znači na switch. Sad ono što će vam biti bitno je svaki put kad se želite logirati u taj hosting morat ćete otvoriti ovaj control panel, znači izbacit ćemo ovo, upišite svoj mail, naravno mail s kojim ste se registrirali, šifru i vi ste registrirani, znači idete na switch. Evo sad vidite zašto sam ja odabrao ovaj besplatni hosting, zašto mi je najbolji, upravo zbog tih puno mogućnosti. Napravite svoj mail, website builder, ali mi ćemo koristiti auto prostor, vidite tu koliko imate, sve što je potrebno. Evo znači to je to bilo kako se registrirati na WhoStFull. Pogledajte moj sljedeći video zapis u kojem ću vam pokazati znači kako instalirati WordPress, prvi početak izrade stranice, prvi korak u izradi stranice. Hvala što ste gledali ovaj video zapis, pogledajte ostale video, doviđenja.